Znači, mi smo morali pripremiti sustav ako nešto ne štima. Meni osobno sad šta, ali to si morao pripremiti prije prvenstva. 3-5-2. Znači, di ti je Perišić na svojoj prirodnoj poziciji što je igrao, što je igrao u Interu. Digneš Vrsaljka gore, znači oslobodiš ga malo defanzive. I imaš tri stopera, imaš Vidu, Lovrena i Čaleta Car. Ili Guardiol. Mislim, Guardiol će u Leipzigu igrati lijevog stopera. Tako je, znači i sad tu si dobar, imaš četiri igrača gdje možeš rotirat. U sredini ostaviš i igraš sa dva špica. Ali to si morao, znači morao si pripremiti taj sustav prije Europskog prvenstva. Ne da sad sutra se desi pa me, ali nismo ga pripremili. Ali mediji su to bili i rekli. Da, ali to se mora pripremiti. Ako nije pripremljeno, onda nema filozofiranja. Da. Onda ideš u ovo iako što Austrijanac, FIFA, ovaj menadžer i onda stavljaš ovo crveno. Iako Austrijanac, Foda, ni igrao ni jednu utakmicu sa tri. Prva utakmica, odmah tri. Da, mislim, može se desiti da to bude super ako staviš tako. Da, ono, i onda si ti ono, wow. Razumiješ i svi... Jer je Bjelica je prvi put to protiv Atalante napravio. Da, da, ali vjerovatno je uvježbavo. Taj tjedan je on to uvježbavo. Taj tjedan ili... Samo taj tjedan. Ali je tjedan uvježbavo. Ali okay. Sad ovdje, da li smo uvježbavali ili nismo, to mora biti spremno. To mora se znati. Znači, jer Perišić ti je na svojoj onda prirodnoj poziciji, igrao je to u Interu. Većinom. Digneš Vrsaljka, njemu isto to nije strano i onda imaš tri, znači, tu koji su... Ali pazi, ali znaš koji onda problem dobiješ? Ja tu Dalića moram priznati da razumijem. Znači, ono gdje imaš najveću koncentraciju kvalitete i oko čega nastaje najviše sporova, a to su te mjesta krilnih napadača i desetke, Kramarić, Vlašić, Brekalo, Rebić, ne? Ta četiri igrača. Da. Sad ti može igrati samo znači više nije da ti igra sad dva, nego jedan od te četvorice u tom sustavu. Moraš zatvoriti sredinu, naprijed ti mora igrati Petković, jedan od dva napadača i uz njega još samo jedan od svih ovih. Je, ali ako će to donijeti rezultat, stari, ne zanima me. Ja se s tobom slažem, ali kažem, onda ti je taj pritisak sad... Jer pazi, u tom sustavu di će Brekalo igrati? Nigdje. Di će Vlašić igrati? Nigdje. Kramarić? Kramariću bi to teoretski odgovaralo, da tako igra Hoffenheim, ne? Da. Ali, kažem, opet, to se moralo pripremiti. I meni je to jako zanimljivo, jer mislim da bi nam čak pasalo. Mislim da bi nam pasalo. Trebalo se pripremiti u kontekstu gdje se znalo da Vrsaljko je Vladu Makarika. Znači, nemaš, moralo nemaš, se naći način da se njega pokrije. Tako. I da ga malo oslobodiš. Znači, ono, mislim da bi to ono funkcioniralo. Smiješ pogotovo što dosta naših igrača igra u svojim klubovima u tom sustavu. Znači, nije, više se taj sustav koristi. Mislim, Belgija igra u tom sustavu, Talijani igraju sa tri odozad. Mislim, većina ekipa, da se razumijemo, čak kad igraš četiri odozada u izgradnji igre u fazi napada igra sa tri odozada. Znači, Belgija igra, Englezi su igrali sa tri i na svjetskom prvenstvu i nešto u kvalifikacijama. Ok, jedino Francuze nikad, ali oni imaju toliko individualne kvalitete da se uopće ne zamaraju, valjda ono. O čem pričamo. Njemci igraju sa tri, vidimo. Ne? Znači, ove reprezentacije koje pretendiraju ono na evropski tron, više njih zapravo i Nizozemci, evo, isto s tri, igra s tri nego ne igra s tri. To je neki moderni taktički trend. I sad mi možemo, ok, možemo mi reći, gle, nije to bitno, ono bitno je ono što... Ok, ja se slažem čak s tim. Ali da bar nije neka B varijanta. Da bar nije, da nisi nikad probao. Pogotovo još što Bradarić, kad je Lille to probao, onda je on isto bio taj lijevi. Znači imaš dvije odlične opcije. Je. Čudno. I olakšaš onome koji ti je najveći problem, olakšaš život. Ne? Apsolutno, slažem. Jesi ti probao sa tri na Cipru? Jesam. I? Jesam. Dobro, a? Debakl. Dobro, ja tak dobro, a? Nisam imao tu kvalitetu igrača, ono, mislim, ne izgleda to, ono. Ali je zanimljiv je super.